Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima ovu prispodu. Kraljestvo će nebesko biti kao kad 10 djevica uzeše svoje svjetiljke i ziđuše u susret zaručniku. 5 ih bijaše ludih, a 5 mudrih. Lude uzeše svjetiljke, ali ne uzeše sa sobom ulja. Mudre pak zajedno sa svjetiljkama uzeše u posudama ulja. Budući da je zaručnik okasnio, sve one zadrijemaše i pozaspaše. O ponoći nastavik, evo zaručnika, iziđite mu susret. Tada ustadoše sve one djevice i urediše svoje svjetiljke. Lude tada rekoše mudrima, dajte nam od svoga ulja, gase nam se svjetiljke. Mudre im odgovoriše, nipošto, ne bi doteklo nama i vama. Pođite dakle prodavačima i kupite si. Dok one odoše kupiti, dođe zaručnik, koje bijahu pripravne, uđoše s njim na svadbu i zatvore se vrata. Kasnije dođu i ostale djevice, pa stanu dozivati. Gospodine, gospodine, otvori nam. A on im odgovori, zaista kaže vam, ne poznam vas. Dite dakle, jer ne znate dana ni časa. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, jako je zanimljivo često s djecom raditi, djecu nekim lijepim stvarima učiti. Ali istovremeno je to i zahtjevno, jer potrebno je spustiti se na razinu shvaćanja nekog djeteta i prenijeti mu bitne informacije koje bi ga formirale kao dobru osobu. Možda najljepši način upoznati djecu s nekim stvarima je kroz igru, kroz šaljive, lijepe primjere. Sigurno da bilo tko tko se malo intenzivnije bavi radom s djecom, ili naravno vi roditelji, znate dobro mnoštvo lijepih igrica, priča po kojima se djeca ne samo zabavljaju, nego i uče. Postoje i basne u kojima kroz bajke ili basne kroz kojima u šaljivim primjerima iz tog života, životinja, biljaka ili nekih vile i vilenjaka pokušavaju se prenijeti prave ljudske vrijednosti koje treba čuvati, od kojih treba učiti i u život primjenjivati. Sigurno kada bi djeci počeli govoriti o stvarima na nama, odraslima, razumljiv način, da bi nas djeca pomalo začuđeno gledala, ne shvaćajući što im želimo reći. Znači, potrebno je etapno, ali ustrajno rad i druženje sa svim generacijama života kako bi mogle nešto naučiti. Možemo li u takvom ozračju promatrati i niz Isusovih prispodoba s kojima je pokušavao svojim suvremenicima, učenicima, ali i svojim protivnicima objasniti tajne Božjeg tajstva? Mogao je upravo koristiti neke priče ili neke usporedbe iz svakodnevnog života, s čime bi netko koji je otvoren shvatio bit i iz toga nešto naučio. Današnji evanđelski odlomak govori sigurno o jednom prekrasnom primjeru koji nama danas možda nije toliko jasan, ali u ono vrijeme je bio poprilično bitan. Govor o mudrim i ludim djevicama
koje se pripremaju za svadbu, koje se pripremaju za slavlje, znak je u biti onih priprava gdje su mnoge djevojke, sudjelujući u radosti neke koja se udaje, na određen način pokazivajući sebe, svoju osobnost, stvarale ozračje po kojem bi bile izabrane za ženu, za majku. I sigurno, koliko god se taj proces može gledati s različitih pogleda, ono osnovno je sigurno bilo dominantno i bitno, a to je da se čestit i dobar mladić odluči za čestitu i dobru djevojku, da na taj način stvaraju jedno lijepo obiteljsko ozračje u kojima će odgajati buduće naraštaje. Ovdje simbolični govor o svjetiljci koju treba pripremiti dok dolazi zaručnik u susret, to je znak prvenstveno pripremiti jedan dobar glas, pripremiti jedno dobro ozračje po kojem bi sigurno ta djevojka bila izabrana za majku, za ženu. Jer u ona vremena se smatralo da žena koja se nije mogla udati, to je na određen način smatrano i znakom sramote ili nekog nedostatka. To ulje koje bi ta djevica trebala imati u svojoj svjetiljci nije nešto što se tek tako može kupiti, nego nešto što se stvara, njeguje i čuva. Jedan stariji čovjek, savjetujući mlađega, znao je izreći lijepu misao. Sinko, nastoj u životu ne biti popularan, nego ugledan. Popularnost se brzo prima, ali i brzo gubi. Dok se ugled stegovno ili teško ili strpljivo stječe, a onda potom kad ga imaš održavajući mudrim i pametnim riječima i stavom, ostaješ čovjek od poštovanja na kojeg će se mnogi pouzdati i rado poslušati. Što nam, brate i sestro, onda ove stvari znače za nas koji dolazimo na misu? Mi koji se volimo zvati vjernicima, koji tražimo na svoj način, koliko je moguće, Božju blizinu, moramo biti poput mudrih djevica, spremne otvarati svoje svjetiljke ulju mudrosti, ulju razboritosti, ulju poštenja po kojem će se oblikovati naš svjetlo našeg života, čime će se hraniti s tim uljem naših vrijednosti. Inače, ako život protratimo smatrajući da se improvizacijom ili lažnim postavkama može stvarati popularnost ili neki ugled, dolazimo poprilično brzo u stvarnost gdje izazovi života točno stvaraju karakter po kojem se prepoznaje ili dobar ili loš čovjek. Naš dolazak na svetu misu, naš dolazak i susret sa svetinjom našeg života, naša molitva, naše pobožnosti, naša otvorenost za poučljivost stvara jedno mjesto po kojem crkva nije u našem životu samo neki prostor za hvaljenje, prostor za neku dominaciju, još manje prostor za neku isključivost, nego vrijednost po kojem se razboritost uz duhovnost dovodi životni tijek do najboljeg savršenstva. Trenutak u kojem nama dolazi zaručnik u susret ne mora nužno biti povezan nekim velikim spektaklima, nego prvenstveno strpljivom svakodnevnicom u kojem se pokazuje naša vrijednost kao čovjeka i kršćanina u poštovanju članova naše obitelji, u poštovanju ljudi kojima živimo, u vrijednosti po kojem postajemo zalog pravih postavki od kojih današnji čovjek tako često nedostaje da bi postao velik. Primjećujemo li, brate i sestro, izazov kojeg Bog pred nas stavlja
našom prisutnošću na misiji. Izazov po kojem Bog nas stavlja našim sudjelovanjem u molitvi, po kojem bi, prepoznavajući u očima Božjim našu vrijednost, tu istu vrijednost Božjim posredovanjem pokazali prema ljudima s kojima živimo. Koliko znači kada netko ko se voli zvati kršćaninom istovremeno lijepo s ljudima komunicira, o ljudima lijepo govori, ako treba ljude će i blago opomenuti i iznad svega svojim životom pokazati što treba činiti, a što izbjegavati. I ako se to zbilja osjeti da kroz duhovni poticaj postajemo kvalitetniji ljudi, onda smo mi Božji dar ovom svijetu kojem živimo. S druge pak strane, ako bi promatrajući život, istovremeno pokazujući da smo vjernici, ali svojim riječima i djelima pokazali suprotnost, da bi došli u opasnost, brate i sestro, da postanemo poput onih koje Isus nazivao obljeljeni grobovi. Izvana lijepi, uređeni, sređeni, a unutra trulež i nešto što čovjeka odbija. Bog nam svakodnevno daje izazove. I dobro promislimo, brate i sestro, koji nam ljudi dolaze u susret. Zašto nam ti ljudi dolaze u susret? Možemo nekad pomišljati da su ti ljudi nama napast, da su ti nama ljudi smetnja, da su ti ljudi nama nešto što nam ne treba. Pokušajmo očima vjere promatrati taj trenutak i pomisliti, a što Bog iz te situacije u kojoj susrećem ljude koji mi na prvi pogled nisu dragi, što Bog očekuje od mene? Je li očekuje kletvu ili dobru riječ? Je li očekuje psovku ili molitvu, blagoslov? Je li očekuje ignoriranje ili udaranje ili možda pokušaj da se stvara ozračje zajedništva, mira i dobrote? Mi dolazimo k koncu ove godine koju bi sigurno voljeli praktično svi zaboraviti. Ova godina koja je poprilično teška po mnogim izazovima koji su događali se u našim životima, postaje prostor u kojem svatko od nas, brate i sestro, može pokazati svoj karakter. Mi imamo ovu tešku situaciju u neizvjesnosti zbog ove nesretne pandemije, ali pokušajmo pomisliti što bi Isus na našem mjestu učinio u ovoj situaciji kada nam u gradu i u župi ima popriličan broj oboljelih, popriličan broj onih koji su samo izolaciji i još veći broj onih koji osjećaju poprilične poteškoće zbog ovog izvanrednog stanja. Vjerujem, brate i sestro, da bi Isus na našem mjestu učinio barem tri stvari. Prva stvar, držao bi se sigurno mjera koje nam ljudi dobro namjerno stavljaju pred oči. U pitanju distance, u pitanju prevencije, u pitanju dezinfekcije i niza drugih stvari po kojem bi imali brigu ne samo za svoj život, nego i život bližnjega. Druga stvar koja bi bila poprilično, vjerujem, sigurna u Isusovom postupanju je zahvalnost. Prema mnoštvu onih koji se trude u ovim teškim situacijama, a to je zdravstveno osoblje, koji žrtvuju svoj život da bi pomogli potrebima, kao i mnoge druge institucije, pitanje civilne zaštite ili mnogih drugih koji se trude u ovim teškim trenucima dati svoj obol da bi stanje kao takvo bilo. To je zahvalnost prema vrijednostima koje netko čini. Kao što smo u svoje vrijeme imali sigurno veliku zahvalnost prema našim braniteljima koji su u kriznim trenucima po cijenu vlastitog života branili našu domovinu, naš život, naše vrijednosti. I treća stvar koju bi sigurno, vjerujem, Gospodin učinio na našem mjestu je solidarnost. Prema onima koji su pogođeni na različite načine ovim poteškoćama. Ili su osobno zaraženi, ili su u samoizolaciji, ili su u mnogim popratnim poteškoćama.
možemo im prekrasno pomoći, brate i sestro, svojom zaštitom, svojom pomoći. Ili ako ne možemo ih zaštititi ili pomoći, onda ih bar zaštitimo od svojih bespotrebnih prigovaranja, ogovaranja i komentiranja. Na taj način ljudima koji su u ovom trenutku nadal sve potrebne razumijevanja, trebamo mi, kao Isusovi predstavnici, učiniti prave stvari. I to su vrijednosti po kojima se, brate i sestro, uči vrijednosti života. Kao što su mnogi na braniku domovine u vrijeme domovinskog rata pokazali vrijednost po kojoj se danas razvija ona čista ljubav prema domovini kroz vrijedni rad, odgovornost i sve dobro, tako i iz ovih kriznih trenutaka možemo svojim aktivnim sudjelovanjem u odgovornosti, u zahvalnosti i u nadasve solidarnosti pokazati tu školu po kojem naša svjetiljka poput mudrih djevica postaje puna kvalitetnog životnog ulja. A ne da budemo oni koji će uvijek preskakati prepisujući ili švercajući vrijednosti pomalo dovesti ispod razine. Bog, vjerujem, od nas očekuje dobre stvari. I upravo na onolikoj mjeri koliko tome se otvorimo, osjećat ćemo Božju brigu, Božju zahvalnost, a nadasve Božju ljubav. Amen.